Kupovina tvrtki unutar grupacije na prvi pogled izgleda kao nelogičan potez. No kako tvrde u HT-u, u njihovim poslovnim odlukama nema ništa sporno, jer biznis je biznis. Deutsche Telekom je prisutan u regiji djelomično, međutim Hrvatski Telekom do sada nije bio, tako da je kupnja Crnogorskog Telekoma taj prvi korak. Mi ćemo dalje pratiti prilike u regiji i ako budu zanimljive, iskazat ćemo interes. Međutim, sve ovisi o postupcima privatizacije Telekoma u regiji. No osim u Crnogorski Telekom, 125 milijuna eura HT je uložio u kupovinu obveznica svoje matične kompanije, njemačkog Deutsche Telekoma. Bivši ministar gospodarstva Goran Kofižulić tvrdi da je sve ovo klasičan primjer izvlačenja novca iz Hrvatske. Niti će se šta promijeniti u Crnogorskom Telekomu, niti će u tome sudjelovati takozvani hrvatski menadžeri ili poduzetnici. Znači, ovdje se radi jedino i isključivo o tome da je Deutsche Telekom donio odluku da viškove novca sa kojima HT raspolaže, da ih plasira negdje drugdje. I to je jedina istina. Ma to apsolutno nije točno. To je, ja bih rekao, zlonamjerna interpretacija jednog dobrog poslovnog poteza koji smo učinili. I ne zaboravite da Hrvatski Telekom nije u vlasništvu samo Deutsche Telekoma, već je 49% vlasništva Hrvatskog Telekoma listano na burzi i vlasnici su domaće, hrvatske, ali i strane fizičke i pravne osobe, fondovi itd. Jedan od manjinskih dioničara, Fond hrvatskih branitelja, podupire poslovnu politiku širenja Hrvatskog Telekoma. No ono što zamjeraju upravi je dividenda. Umjesto 18 milijuna eura, kakav je bio slučaj prijašnjih godina, u 2016. na svoj su račun dobili više nego tri puta manje, svega 5 milijuna. Iskazali smo i sada, znači na neki način rezervu i tražili, znači da umjesto gomilanja novaca da podijele dividendu, znači vlasnicima, jer ako nemaju viziju kud bi ulagali, ali onda bolje podijeliti nego da novci stoje kod njih. Ekonomski analitičar Drago Munjeza pozitivno ocjenjuje potez Hrvatskog Telekom operatera, ali ne pominje da se bitne odluke u HT-u ne donose u Zagrebu, već u Bonu. De jure je hrvatska kompanija, ali suštinski je to integrirana, vertikalno integrirana kompanija o kojoj odlučuje uprava Deutsche Telekoma i to se vidi po sastavu uprave Hrvatskog Telekoma i nadzornog odbora. To su većinom Njemci. Uskoro bi u prodaju moglo nekoliko velikih telekom operatera u regiji koji su trenutno u većinskom državnom vlasništvu. Ako se kao potencijalni kupac pojavi HT, bit će to potvrda da je mađarsko-crnogorska transakcija bila tek prvi korak u strategiji regionalnog širenja najvećeg hrvatskog telekoma. Neki analitičari tvrde da je upravo sada sazrelo vrijeme za novu ekspanziju Deutsche Telekoma na tržište jugoistočne Europe, što zbog ekonomskih, ali i političkih razloga. Vanja Gavran, Al Jazeera Business, Zagreb.